Godišnje se potpiše od 4 do 7000 ugovora o dosmrtnom i doživotnom uzdržavanju za kojih često stoji namjera pljačke imovine starih. Naša gošća je Štefica Salaj, pravna savjetnica u Sindikatu umirovljenika. Dobar vam dan. Dobar dan. Dakle, ovi ugovori o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju su najčešći oblik prevare. Može se tako reći, to su najčešći institucionalizirani oblik kojemu pomaže nejasna zakonska regulativa, a početak priče u njihovim imenima. Doživotno i dosmrtno. I osobe koje nisu starije dobi znaju se zbuniti ili ne znaju razliku. U istraživanju pučke pravobraniteljice je od svih ispitanih starijih osoba samo njih 7% znalo razliku između ugovora o doživotnom i ugovora o dosmrtnom. Možete li vi ukratko objasniti našim gledateljima? Mi volimo plastično ljudima prikazati nešto pa tako da mogu zapamtiti. Dosmrtno. Tamo gdje se spominje smrt, to nije dobro. Znači, ugovor o dosmrtnom uzdržavanju je ugovor u kojem vi odmah prestajete biti vlasnik svoje imovine. Ostajete bez imovine i trebate dobiti uzdržavanje. Da li ćete ga dobiti? To je pitanje. Ugovor o doživotnom znači da ste vlasnik svoje imovine za svoga života. I tek poslije vaše smrti ona će prijeći nekom drugome. Dakle, to je najbitnija razlika. U ostalom dijelovima ti ugovori su praktično isti, jer je ista procedura sklapanja, stranke ugovora su iste, tako da je samo njihov naslov ono što ih razlikuje kako bi moglo pomoći ljudima, ali ni to često ne pomogne. A može li pomoći registar takvih ugovora? Može pomoći na način da spriječimo osobe koje se obrtimice i, mi volimo reći jedan grozan izraz, ali je točan, lešinarski bave takvim poslovima u kojem žele doći do imovine starih ljudi i vrlo često imaju mnogo takvih ugovora, po desetak. Onda kada bih vi vidjeli da osoba ima već 9 takvih ugovora, razmislili bi sigurno da li s tom osobom trebate potpisati ili ne samo razmisli, nego vjerujem da ga ne bi niti potpisali. Dakle, u registru bi se moglo vidjeti da li osoba ima već sklopljen ugovor o doživotnom ili dosmrtnom s nekim. Nadamo se da će ostati samo ugovori o doživotnom. Tako da vidite da li je ta osoba uopće u mogućnosti da vam pruža to uzdržavanje i tu skrb koju vi trebate. Često starije osobe prevari i vlastite obitelj. Nažalost. Djeca, čak i djeca. Nažalost. Prvi ešalon osoba koji to rade je vlastita obitelj. To su mlađi članovi obitelji koji isto tako sa istim motivom žele se domoći imovine, ali ne žele davati uzdržavanje i skrb svojim starijim članovima. U Hrvatskoj je starijih osoba koji imaju u vlasništu vlastitu kuću ili vlastiti stan više od 80%. Dakle, tu je jedna mogućnost osoba koje to žele da se domognu imovine. Hvala vam puno. Mi ćemo pogledati još jedan prilog pa se vraćamo u studio. Često su stari i nemoćni koji žive u zaselcima Međimurje na meti lopova. Iako lopovi često budu uhićeni, policija moli građane da pripaze na svoju imovinu. Međimurska županija bilježi blagi rast broja provala i krađa u ovoj godini. Policijska statistika pokazuje da su na meti lopova uglavnom oni najranjiviji. I osobe starije životne dobi najčešće imaju probleme sa provalama i krađama. Znači, kod nas isto također nema tih nekakvih organiziranih skupina. Možda ima nekih pojedinaca koji se bave provalama, ali to su najčešće, znači, prigodne nekakve provale kada, znači, osobe koje su već od prije poznate nama jednostavno procijene da bi u neku kuću mogli provaliti. Prije 2 godine lopov je u Novakovcu staricu opljačkao i nasmrt pretukao, a ne prođe tjedan bez provaljivanja u domove, osobito na rubnim i izoliranim dijelovima gdje stari i nemoćni žive sami, poput gospodina Stojka kojega su prije nekoliko godina opljačkala i prebila trojica. No je, ruku sam se, kako sam se bronio, ne, sam se premaknuo rukome, molim, ja. Nije lako bilo. U policiji ističu da redovito nadziru područja koja su često meta provalnika te educiraju građane o samozaštiti. Znate da imamo naš onaj mobilni preventivni centar, znači odlazimo na takve lokacije pa direktno s građanima u onom kontaktu, neposrednom kontaktu dajemo te nekakve savjete. Međimurci pak tvrde, treba napraviti više u zaštiti najranjivijih.
Mislim, svi bi morali glave skupa, dete nekak se probati dogovoriti ili v grad izaći na neke prosvjede. Jer ovi jadni stari ljudi, kaj oni proživljavaju, to je katastrofa. Zaključavam se i oprezno. Zaključavam se ako idem kam na vrt iz dućana ili tako. Možda imate nekog ljubimca ili psa? Imamo. I ono me će var. Stalno se zaključavati, paziti i ne se javiti na svakom ono telefonske bezvezne pozive. Ne? Iako ohrabruje informacija da su nerijetko otuđeni predmeti pronađeni, a lopovi uhićeni, trauma s kojom žrtve moraju živjeti golema je. Evo vidjeli smo, starije osobe često su mete krađe i provala. Za neke slučajeve meni ne doznamo zato što se ljudi srame priznati. Se vama u sindikat javljaju ljudi sa ovakvim slučajima? Javljaju se ljudi i s takvim slučajima, ali isto kao što kažete, srame se. U većini slučajeva su to, rekla bih, ne ovakve direktne provale i krađe, ali na primjer da posude novac svojoj djeci da bi kupili stan ili nešto, a ta djeca im taj novac nikad ne vrate. I onda kad im on baš isto tako treba za neko pomagalo ili za smještaj u dom. To je isto tako krađa. Ne javljaju se, ako se jave sa ovakvim direktnim oblicima krađe, upućuju ih uvijek na policiju ili na državno odvjetništvo radi prijave, ali s ovakvim direktnim slučajevima ne toliko. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Molim lijepo.